Petra Andrić, Greenpeace Data Combine. Hvala vam na dolazku. Aktivisti Greenpeacea jutros su ispred sjedišta INE u Zagrebu, kako bi podsjetili da je došlo na današnji dan prije čak 3 godine potonula plinska platforma Ivana D i da je još uvijek na dnu Jadranskog mora. No, INA najavljuje svoje planove da platformu i ostavi na morskom dnu kako bi ona postala umjetni greben koji će tobože poticati bioraznolikost i doprinositi turističkoj ponudi.